U Australiji počinje nova školska godina. Mnogobrojni roditelji hrvatskog podrijetla odlučili su upisati svoje dijete u hrvatsku školu. Posjetili smo dvije hrvatske škole u sidnejskim četvrtima St. Mary's i Beverly Hills. Koliko dugo djeluje hrvatska škola u ovom klubu? Ovo je naša najnovija škola. Djelujemo tek 1 godinu. Uspješni smo i zahvaljujemo se našem odboru Hrvatskog kluba za njihovu inicijativu i davanje prostora. Djeca su zadovoljna, vole dolaziti i postigli smo lijepe rezultate za 1 godinu. Ovo je podružnica, ova škola je podružnica naše najstarije hrvatske škole u Sidneju, Hrvatske škole Bonirig. Koliko djece, odnosno razreda ima? Lani smo imali 2 razreda, preko 30 djece, a ove godine očekujemo daleko veći broj. Upisi su danas, kao što vidite, ali i sljedeći tjedan. Kako ste zadovoljni današnjim odazivom? Jako je dobro. Veliki broj roditelja je danas došao i jako smo zadovoljni s tim rezultatima. Zašto je zapravo važno učiti hrvatski jezik? To je važno za očuvanje hrvatskog identiteta. Kako se financijski snalazite? Imate li podršku od hrvatske zajednice, od Australije ili čak hrvatske vlade iz domovine Hrvatske? Imamo podršku i ovoga australskog governmenta. Roditelji isto tako mu plaćaju djelomično i Hrvatska nam daje nekakva financijska sredstva za specijalne projekte. What's your name? Sophia. And you come to Croatian school? Yes. Why? To learn Croatian because I don't know that much. Oh, that's very good. Gorgeous. What is your name? Inez. Ines? Yeah. Do you like studying Croatian? Yes. Yeah? Can we say something in Croatian? Bog. Bog. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Monika Mandić. Monika, gdje si ti tako lijepo hrvatski naučila? Kod kuće sa mamom i tatom. A u školi? I tu sam malo naučila. Bravo. A kako se ti zoveš? Mario Mandić. Marija Mandić. Ti si isto kod kuće naučio tako lijepo hrvatski? Je. Više kod kuće ili u školi? Kod kuće. Bravo. Nalazimo se u hrvatskoj školi Dr. Ante Starčević u sidnejskoj četvrti Beverly Hills. Prošle godine smo imali jako veliki broj upisane djece, 78 učenika koji polaze ovu školu. Nadamo se da ćemo ove godine premašiti taj broj. Nedavno sam stigla iz Zagreba, preselila se i zaposlila 1 godinu dana već na Beverly Hillsu u školi. Predajete hrvatski? Da, hrvatski. Gordana, možete nam reći nešto o programu po kojemu radite ovdje? Pa program sam ja sama napisala, znači vodila sam se hrvatskim kurikulumom za nastavu u inozemstvu i napisala sam kurikulum po kojem znači prema određenim razinama svaki razred radi, jer danas većini ovih učenika oni ne govore hrvatski jezik od kuće i znači uče hrvatski kao kompletno drugi jezik. Danas smo uspjeli doznati da je ovo prvi dan upis zapravo novih učenika u hrvatsku školu. Prava nastava počinje tek sljedeći tjedan. S nama je Danijela Lešić, inače predsjednica Središnjeg odbora hrvatskih etničkih škola i ravnateljica škole u kojoj se nalazimo i koja nosi ime dr. Ante Starčević. Danijela, recite nam nešto malo o Sohešu i o vašoj školi ovdje. Evo Soheš, kao što vi znate, Luka tu je već 40 godina na ovim prostorima, trenutno 5 škola pod vodstvom, znači uključujući nas, Hrvatska škola Bonirig, Hrvatska škola St. Mary's, Braća Radić i Summerhill. Sve ukupno, ja mislim, negdje oko 300-tinjak djece da ćemo imati ove godine, ako ne i više, pod vodstvom. Bilo bi bolje da nas je što više škola i što više djece,
znamo svi da je to temelj naše zajednice, znači bez jezika nemamo ništa. Također ova škola dr. Ante Starčević isto tu negdje oko 1970. godine je utemeljena, funkcionira već 40 godina. Prošle godine smo imali 81 upisanog učenika u školi, 5 razreda. Kako je tvoje ime? Anton. Antone, ti znaš dobro hrvatski govoriti? Da. Kako to? Tko te je naučio? Mama i tata i baba i dido. A tvoje ime? Veronika. Veronika, je li ti kod kuće govoriš hrvatskim jezikom ili miješaš malo engleski, malo hrvatski? Da. A je li voliš ići u hrvatsku školu? Da.